Originalnost i individualnost u uređenju doma može se postići na razne načine. Jedan od njih je unošenje živahnog komada namještaja u interijer. Upravo se tako može opisati namještaj s takozvanim patchwork uzorkom. Iako djeluje kao skupina nasumično nabacanih zakrpa, zapravo ta šarolikost je ono što će biti zamijećeno u interijeru. Ponuda namještaja s ovakvim uzorkom je šarolika. To može biti originalna fotelja koju možete ubaciti u bilo koji dio doma. Mali taburej ili oni veći koji ujedno mogu biti i skladišni prostor. A patchwork uzorak može se naći i na jako praktičnoj klupici koja svoj kutak može naći u predsoblju, spavačoj sobi ili dnevnom boravku. Za ljubitelje malo neutralnijih nijansi, patchwork može biti i smireniji. Zelena, crvena, crna, plava i bijela boja ne mogu se etiketirati kao ženska ili muška, a uklopit će se u većinu interijera. Iako bojama smireniji, uzorci u ovom patchworku dovoljno su dinamični u svojim izmjenama. Opet je riječ o nekoliko manjih komada namještaja, stolici i različitim izvedbama tabureja, tek toliko da se njima u interijeru da poseban naglasak na jedan dio prostora. A sada evo nekoliko ideja kako namještaj s patchwork uzorkom uklopiti u ostatak interijera. Riječ je o komadima namještaja koji će biti istaknuti, ali dobro ih je kombinirati s već postojećim komadima. Ova dva tabureja uzorkom i bojama se slažu sa sjedećom garniturom, zidom i komodom. Sjedeća garnitura i tapeta na zidu detalji su koji se slažu s uzorkom na patchwork klupici. Jedno bojama, a drugo cvjetnim uzorkom. Ovakvi komadi namještaja bit će uvijek zapaženi u interijeru, bilo da je riječ o velikom prostoru ili malom. Ono što je za male prostore važno naglasiti je da je dobro da takvi komadi budu i multifunkcionalni, jer često ih ne možete puno ubaciti u interijer. Upravo za takve, idealne su klupice koje ispod sjedišta imaju spremišni prostor. Lesnina, kreirajmo dom zajedno!